Ludbreg je relativno mali grad. I kada u takvom malom gradu imate nekoliko ugostiteljskih objekata, tada vam za poslovanje treba veliko umijeće. A to će nam najbolje opisati vlasnik toga, Boris Crnković. Pozdrav prije svega. Ajmo ovako, znači, hotel tu već postoji dugo, tako, ovaj koji je novo obnovljeni. Koliko to već ima godina? Koliko se bavite uopće hoteljerstvom? Moji roditelji su 1987. ovaj objekat preuredili u restoran. 1996. su dogradnjom soba je objekat kategorizirani kao hotel. Znači već 30 godina, to se skupa traje priča o ovoj zgradi. 1993. je dograđena banketna dvorana u kojoj se dešavaju koje kakva zbivanja, tipa izložbe vina, vjenčanja, banketi. Zašto restauracija, koji su nekakvi planovi i koja je uopće ideja cijele priče da se obnovi cijeli hotel? Ovaj objekat smo počeli obnavljati prije 2 godine. Završili smo ga 10. mjesecu prošle godine. Tada nas je nažalost zaustavila ova korona. Međutim, proširili smo kapacitete s 10 na 15 smještajnih jedinica. Obnovili smo kafe bar gdje se sad nalazimo, restoran iza nas i nekih 50-ak sljedećih mjesta. Grad Ludbreg nas je prepoznao kao partnera i uveo nas je u priču razvoja turizma u gradu Ludbregu, revitalizacijom turističke ponude, gdje smo dobili određena sredstva za bespovratna sredstva Europske unije za smješteni dio hotela. Dobro, ideja vaša ili ste baš uzeli neku posebnu arhitektu ili nešto, ili ste učestvovali aktivno u dizajnu? Pa supruga i ja smo radili najviše na tim idejama. Bio je jedan suradnik, mladi dizajner koji nam je osmislio to sve skupa i pomogao u završetku. Volimo da to bude na jednom određenom nivou, da sve to skupa posložimo od interijera, kuhinje, ponude vina i ostalo pića. Kad smo kod kuhinje, uzeli ste, ajmo reći, skoro novo kuhinja, pošto ne radite kao kuhinja već godinu dana, ili tako? Dečko je radio u Italiji, može malo o tome? Naš voditelj kuhinje radio, ispekao zanat u Italiji, u Riminiju, gdje je to dosta dobro savladao. Radio je u visoko kvalitetnim hotelima, u restoranima sa preporukom Michelina i tako da zajedno u suradnji s njim smo oformili taj jelovnik koji se u tih mjesec dana, koliko smo uspjeli raditi, pokazuje jako dobrim i gosti su dobro prihvatili taj jela koje je on osmislio. Imate još 2 hotela? Još jedan hotel, imamo pivnicu i još jedan objekat koji je sad restoran. Za Ludbreg to puno, malo? Vi ste mali grad? Da, pa možda malo i puno. U sezoni je dobro, sezona ne traje nešto previše, ali ok, u redu je, za sad je ok. Vi spadate u Varaždinsku, tako, županiju? Varaždinska županija, Ludbreg je centar svijeta, tako da kako dođete, prođete, prolazite, morate kroz Ludbreg proći. Ako se ja ne varam, vi imate jednu jako dobru priču hodočasničku, ili tako, dosta Poljaka. Da, Ludbreg je svetište već 500 godina, priznato bulom pape Leona X. I ta priča zadnjih 10 godina dobiva na značaju, gdje nas osim turista, hodočasnika iz Hrvatske, Slovenije i Mađarske, počeli su nas obilaziti i hodočasnici iz Poljske koji su veliki vjernici i prolaskom u smjeru Međugorja staju ovdje kod nas, prespavaju, uzmu večeru i kreću za put Međugorja. Kad uspoređuješ cijenu ovakvog objekta na Jadjanu i tu, koliko ste razlika u cijeni? Pa vi se sada objekt od objekta nema pravila, ali tu na kontinentu su nažalost cijene nešto niže, a pa nekakvih 20% smo povoljniji recimo nego na Jadranu. Ajmo ovako, znači ljudi bi iz Zagreba, recimo mladi bračni par, došli bi na vikend u Ludbreg, dođu kod tebe, ok, soba, jelo, to sve stoji, znači hotel divan, predivan, nije preskupo. Šta još u Ludbregu mogu zanimljivo vidjeti? Pa Ludbreg je mali gradić, ali ima dosta toga za vidjeti. Znači imamo vinsku cestu gdje ima već 3-4 etablirana vinogradara gdje mogu kušati kvalitetna dobra vina. Imamo dvorac, imamo crkvu sa svetištem posjetiti, imamo restauratorsku radionicu, rekreacijsku zonu na takozvanom otoku Mladosti. Tako da ima dosta sadržaja. Ako se ja ne varam,
možda se krivo sjećam, bila je nekakva kuća sa starim nošnjama. Da, mislim da se to zove Bakina hiža, ili tako, ne? Zanimljiva priča. Zanimljiva priča, to se može posjetiti i tako. Odlično, lijepo, to je baš onak zanimljiva priča. Znači, ima se šta vidjeti u Ludbregu. Svakako. S obzirom da imate vinsku cestu, manje više tu u gradu, da li ste razmišljali možda o nekakvom someljevu pa imati kušenje vina u ponudi, neku vinsku degustaciju tog tipa recimo? Pa to je sljedeći korak koji namjeravamo napraviti u suradnji sa someljevom, da napravimo i naravno sa vinskom kućom Stručić, koje nam je kućno vino, i sa njima u suradnji namjeravamo osmisliti tu priču koja ide. Ok, zahvaljujem ti puno. Danas je da ćete uskoro početi raditi je trenutno zbog korone smo svi di jesmo, ali kad budete svako na vikend da vidimo malo bolje kako hotel radi u principu. Tako, evo, pozivamo vas. Ok, Hvala lijepo. puno. Hvala vama. Živjeli.